Dobro jutro, evo sunčano je jutro u Zadru, ali ne više tako vruće. Početak je rujna, a rujan je nekako mjesec u kojem počinjamo ozbiljnije nekakvo ozbiljnije razdoblje godine, no to ne znači da nema mjesta za zabavu. Rujan je u Zadru, znači početak festivala Smokava i to već 8. godinu zaredom, 8. izdanje festivala posvećeno kraljici i hraniteljici Dalmacije počelo je na Pozdravu suncu. Smokva ne može bez sunca i zato su na samom početku festivala odlučili smokvama pozdraviti sunce. A to je najbolje učiniti na poznatoj zadarskoj instalaciji i na taj način smokvama pozdraviti i brojne turiste. Stvarno su izrazito dobre. Ovdje u Hrvatskoj, na primjer, kako bih rekao, mogu kupiti kako su drveta. U Njemačkoj i drugim, na drugim državama koje sam do sada bio, baš i ne. Ovdje se baš primijeti da je domaće. U Novom Zelandu nisu uobičajene, ne jedemo ih mnogo. Kod nas u Njemačkoj nema stabala smokve i možemo ih kupiti samo sušene. U Švicarskoj ih baš i nema, pa koristim svaku prigodu da pojedem smokvu jer znam da je jako zdrava. Potaknuti ljude da smokvi daju mjesto koje je s vremenom izgubila, a zaslužuje ga. Potaknuti podizanje nasada, sve su to ciljevi festivala Smokava. Nudi bogat program uz radionice, predavanja i poseban meni zadarskih restorana. Četvrtak i petak središnji su dani uz poznati sajam smokava na pet bunara. Svi misle, joj, neću smokve, one debljaju, a to nije baš točno. Ona je niskokalorična, ovakva, kad je osušena, dehidrirana, jeste. Zato se dijelila na olimpijadi u Staroj Grčkoj pobjednicima za povratak energije. Sve o smokvi može se saznati i naučiti na još jednom zadarskom festivalu smokava i to sve do 18. rujna. A sve o češnjaku može se saznati sutra u Benkovcu na drugom festivalu češnjaka. No prije nego što najavimo festival, predlažem jednu igru, a u tome će mi pomoći Daniel Segarić. Dobro jutro. Dobro jutro. Igru bi mogli nazvati uoči razliku ili izbaci uljeza. Ovdje imamo domaći luk i imamo uvozni luk. E sad, koji je domaći, koji je uvozni? Ja mislim da je vidljivo da je ovo domaći, a ovo uvozni i po boji i po obliku, tako da naši potrošači evo, mogu vidjeti koja je razlika između domaćega i uvoznog češnjaka. Razlika je vjerojatno i u samom okusu. Apsolutno, zbog toga je i cijene imaju višu cijenu i mora imati višu cijenu, a vjerujem da će i količine samim time biti veće. Zbog toga je zapravo i pokrenut ovaj festival i cijeli projekt da bi se potaknula proizvodnja, odnosno sadnja domaćega luka i konzumacija. Pa prije rata ovo područje je bilo poznato po proizvodnji češnjaka, nažalost ratna zbivanja su uvjetovala da se to bitno smanjilo na nekih 20% od prijeratne proizvodnje. Ekološki uvjeti dozvoljavaju i omogućavaju kvalitetnu proizvodnju i vjerujemo da ćemo na ovakav način potaknuti proizvodnju i vratiti na prijeratne količine. Što će se sutra događati u Benkovcu? Pa evo, ovo je druga godina za redom u sklopu ovog projekta revitalizacije proizvodnje češnjaka na području Zadarske županije. Na početku od 9 do 11 ćemo imati jedan edukativni skup za proizvođače češnjaka, a nakon toga na šetnici ćemo imati 20 proizvođača će izložiti svoje češnjake, pleteni rešta češnjaka i imat ćemo jedan gastro show jela od češnjaka i sa češnjakom. Ovo je rešta. Ovo je rešta i tako se i zove naša udruga proizvođača češnjaka s područja Zadarske županije. Njih je jednu 40-ak, a vjerujemo da ćemo ih uskoro imati i više. Ovo je projekt koji traje 3 godine, ovo je druga godina i zacrtani su neki ciljevi. Jesu li već i ostvareni? Pa u svakom slučaju su ostvareni jer je interes za proizvodnju češnjaka sve veći. A ono što je bilo u temeljnom svrha ovog projekta je potaknuti, odnosno zaštititi domaći češnjak
Vjerujem da će se projekt nastaviti jer interes postoji, a i nisu, i otvorili su neke nove stvari koje bi htjeli dovršiti, ja vjerujem, u narednih 3 godine. Hvala vam lijepo na razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, evo, dođite u Zadar, kušajte smokvu, dođite u Benkovac i kušajte češnjak.